Priča o izgradnji parking garaže u Zvorniku godinama je bila samo to, priča. Ovih dana nadležni ponovo obećavaju njenu izgradnju kako bi problem nedostatka parking mjesta konačno bio riješen. Prema riječima Bojana Ivanovića, zamjenika gradonačelnika, u toku je izrada idejnog rješenja za izgradnju garaže sa oko 300 parking mjesta kod Sokolskog doma, a u planu je i još jedna lokacija. Što se tiče parking garaže, već početkom sljedeće sedmice dolazi čovjek koji posjeduje jedan plac ovdje u gradu gdje ćemo obaviti razgovor sa njom, mogućnost njegove kupovine, to je kod bolnice, a već pravi se neko idejno rješenje što se tiče Sokolskog doma i igrališta, da se tu jedna velika garaža od nekih 300 parking mjesta pravi. Kako već godinama Zvornik ima problem sa nedostatkom parking mjesta, krajnje je vrijeme, kažu građani, da se nešto preduzme. Treba rješavati što prije. Apelujem kao građanin na institucije našeg grada Zvornika da što prije riješe ako budu mogli. I poručio bi za invalidna lica ako bi moglo malo više parking mjesta. Upravo živim tu u blizini suda, stanice policije, parking veliki problem, znači po pola sat vozamo se oko zgrade da riješimo parking, svakako. Sve što treba napredak grada nek se rješava. Zvorničani se nadaju da će novi plan nadležnih biti realizovan, te da neće sve ostati samo na priči.